Iako je Hrvatska ne samo nogometna javnost očekivala da ćemo prošlog petka dobiti epilog sudskog postupka u kojem je predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza Davor Šuker tužio bivšeg dopredsjednika istog Ivana Brlekovića zbog teških kleveta i laži, to se nije dogodilo. Naime, nakon što je Brleković vidio da jednostavno nema načina kako bi sudsko vijeće na bilo koji način respektabilnim smatralo niz njegovih točnih informacija, prestao se pojavljivati na ročištu. Nije se pojavio niti u petak, tako da će se završno ročište i izricanje presude održati 19. srpnja. Predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza Davor Šuker potvrdio je svoj dolazak na isto. Brlekovića će na taj događaj, nazovimo ga tako, privesti policija, ukoliko se na neki način drugačije ne snađe i sam se pojavi. Da sada ne reinterpretiramo o čemu se tu radi, jer to će se vidjeti kod izricanja presude, sada ću ekskluzivno otkriti svoje mišljenje o tome zašto Igor Štimac, kada sam bio jedan od njegovih najbližih suradnika, 2010. godine nije postao predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza na onoj legendarnoj skupštini u Vestinu, kada je izgubio 24-25. Tri su ključna razloga. Prvi, Štimčeva greška što s jednim od riječkih delegata nije htio ići razgovarati u Rijeku, misleći da je to rušenje autoriteta i procjenjivavši da će i bez tog glasa dobiti. Drugo, što je jedan od delegata glasao za Markovića, a ne za Štimca, jer se u lobiranje izravno uključio poznati nogometno gospodarstveni hrvatski tajkun Marijan Šarić. Za pretpostaviti je baš na inicijativu Davora Šukera, koji je tada bio jedan od glavnih zagovornika Markovićevog izbora. I treće i najbitnije, zato što Ivan Brleković, koji se samo hvalio da će postati glavni tajnik Hrvatskog nogometnog saveza ukoliko Štimac bude predsjednik, izgovorio više gluposti, obmana, laži i krivih konceptskih stvari nego sve one zbog kojih su Štimca prozivali od Rene Sinovčića nadalje. Ne samo za vrijeme kampanje, nakon skupštine, nego i davajući savjete Igoru Štimcu kako poništiti skupštinu i na eventualno novoj postati predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza.